Mi ovdje, lokalni sam, u subotu kada je požar izbio, ja sam bio na Magliću i vidio sam kako je se spustao prema kanjonu. Požar kao svaki požar teško pada svakome, pa i nama mještanima ovdje, povratnicima i svim ostalim stanovnicima. Ovo što je organizovano gašenje na ovaj način, ovo je za svaku pohvalu, jer ovdje nacionalni park, uzmite samo da je ovdje najveća prašuma Perujčica, ovo je neprocjenjivo i za pohvalu je sve ovo, za svi oni koji su se angažovali da ugase ovaj požar.